Obilježena 14. obljetnica otkrivanja spomenika poginulim hrvatskim braniteljima na širem području Osojnika. Od 19. do 22. listopada u Dubrovniku se održava četvrto izdanje Festivala dobre hrane, najavljen bogat gastronomski i zabavni program. Zavirili smo u Escape Room posvećen Dubrovačkoj republici. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u Dnevniku Dubrovačke televizije. Na Osojniku je polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća obilježena 14. obljetnica otkrivanja spomenika poginulim hrvatskim braniteljima. Više o tome zna Nikša Grljević. Spomen obilježe trajanje znamen žrtvi koji su dubrovački hrvatski branitelji utkali u slobodu krajnjeg juga. Na Osojniku je i ove godine obilježena velika tragedija, ali još veće herojstvo. A to je točno. Evo, 14. godina da se na ovome spomeniku svake godine 5. 10. odaje počast poginulim braniteljima koji su svoje živote poklonili i krvlju natopili ovo lijepo hrvatsko tlo. Ima ih 119 do sada ovdje na ovome području i njima se i danas i iduće godine, ako budemo živi, uvijek moramo biti prema njima toliko da im zaista odamo dužno štovanje jer su to i zaradili. Obrana Dubrovnika, ali dubrovačkog kraja, uvelike je ovisila upravo o Osojniku koji je u to vrijeme bio jedna od strateški najvažnijih točaka. U ime grada Dubrovnika smo izrazili našu sućut, pijetet i poštovanje roditeljima poginulih branitelja i svim braniteljima kojih je na ovom području bilo iz drugih krajeva Hrvatske, osjećajući naravno i obavezu i odgovornost da u ime grada Dubrovnika i pomažemo i doprinosimo boljoj kvaliteti života onih koji su, dakle, svoje sinove i najmilije položili na oltar domovine, i stoga je ovakvi su trenuci uvijek emotivni, ne samo radi poznatih, već i onih nepoznatih koji su zapravo evo dali zalog za našu svijetlu budućnost. U ime županije vijence je položio zamjenik župana koji je istaknuo važnost i ulogu političara u stvaranju boljih uvjeta života kako za branitelje, tako i za stanovnike Republike Hrvatske. Danas smo se okupili kako bi obilježili godišnjicu postavljanja spomenika poginulim hrvatskim braniteljima, ali prvenstveno smo se okupili kako bi iskazali poštovanje i zahvalnost na svemu ono što su hrvatski branitelji dali za Republiku Hrvatsku. Dali su ono najvrijednije što su imali, a to su njihovi životi. Ovaj spomenik i ova imena koja su upisana na ovom spomeniku predstavljaju našu trajnu obvezu o brizi za hrvatske branitelje, o brizi za obitelji poginulih hrvatskih branitelja, ali isto tako i našu obvezu da od Republike Hrvatske napravimo mjesto kako su naši branitelji sanjali. Kao predstavnik mlađe generacije političara, Cebalo smatra kako su ovakve prigode važne za širenje istine o Domovinskom ratu. Smatram da je i obveza hrvatskih branitelja i svih onih koji su prošli kroz to najslavnije vrijeme hrvatske povijesti da na mlađe generacije prenose ta iskustva i da nam stvarno prenose ono što se u stvarnosti dogodilo. Zaboraviti nikada, oprostiti nekada, ali uvijek biti ponosni na herojske dane obrane. Nakon izvrsnih turističkih rezultata koje je polučio sam grad Dubrovnik, zbrajaju se i oni na nivou županije. Tijekom prvih 9 mjeseci ove godine ostvareno je preko 1.700.000 dolazaka. U odnosu na 2016. dolazi su porasli za 15, a noćenje za 12%. Najviše dolazaka ostvarili su posjetitelji iz Ujedinjenog Kraljevstva, Njemačke, Poljske, Hrvatske, Francuske, Bosne i Hercegovine i SAD-a, a najveći broj gostiju koji su posjetili našu županiju osjeli su u hotelima i objektima u domaćinstvu. Iako je građevinska dozvola za nadogradnju vrtića Palčica izdana još u srpnju, prije početka samih radova grad Dubrovnik je pokrenuo postupak savjetovanja za sve zainteresirane gospodarske subjekte, koji je na snazi do 10. listopada. Inače, procijenjena vrijednost projekta je 11,5 milijuna kuna, a dogradnjom koja je, kako javljaju iz gradske uprave, u skladu s pedagoškim standardom predškolskog odgoja i naobrazbe, predviđeno je 8 novih odgojno-obrazovnih grupa, čime će sveukupni kapacitet biti 322 djece. Povodom 160. obljetnice rođenja velikog dubrovačkog pisa Iva Vojnovića, dubrovačke knjižnice organiziraju prigodan program. Više u bloku vijesti. –
Svake godine 5. listopada obilježava se Svjetski dan učitelja. Tom prigodom čestito im je i župan Nikola Dobroslavić, poručivši kako je njihova uloga u životu djece iznimno važna. Prigoda je to za prikazati rad učitelja i nastavnika, ali i za istaknuti važnost profesije i samog obrazovanja čiji su oni nositelji. Ovaj dan obilježava se u 100 zemalja svijeta, pa tako i u Hrvatskoj, a proglasio ga je UNESCO 1994. u spomen na isti dan kada je 1966. potpisana preporuka o statusu učitelja. Povodom 160. obljetnice rođenja Iva Vojnovića, jednog od najistaknutijih dramskih pisaca moderne, Dubrovačke knjižnice organiziraju prigodan program. U znanstvenoj knjižnici u ponedjeljak 9. listopada održat će se predavanje o nekim manje poznatim aspektima Vojnovićeve korespondencije, a bit će predstavljena i izložba fotografija i pisama koja se čuvaju u znanstvenoj knjižnici. Španjolski niskotarifni zrakoplovni prijevoznik Volotea objavio je svoj ljetni red letenja za 2018. Pored već dva postojeća odredišta u Hrvatskoj, Dubrovnika i Splita, uvodi se novo treće odredište koje će biti zračna luka Pula, javljaju iz avioradara. Obje linije iz Venecije prema Dubrovniku i Splitu će dobiti po jedan let tjedno, više u odnosu na ovu godinu. Linija Dubrovnik-Venecija počet će s prometom 5 tjedana ranije, već od 21. travnja 2018. Do kraja ovog mjeseca traje natječaj po pozivu za iskaz interesa za sufinanciranje projekata prema programu pripreme lokalnih razvojnih projekata prihvatljivih za financiranje iz ESI fondova, kojeg su raspisali Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije i Regionalna razvojna agencija Dubrovačko-neretvanske županije DUNEA. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju Grad građanima, građani gradu. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Svi ljubitelji dobre hrane uskoro će doći na svoje. Od 19. do 22. listopada u Dubrovniku se održava 4. izdanje Good Food Festivala. Osim jedinstvenih jela, svi posjetitelji imat će priliku kušati i prvu dubrovačku pivu. Nakon prošlogodišnjeg uspjeha, Good Food Festival ove godine nudi još veći spektar različitih programa. 4 dana manifestacije u organizaciji turističke zajednice grada Dubrovnika vrvi događanjima. Programska brošura je puno deblja nego što je bila prošle godine kada smo mislili da smo zaista napunili dobro sva 4 dana, pa postoji mogućnost možda i za samo širenje. Uz one događanja koje su tijekom sva 4 dana od sajma, napilama, koji čak i tjedan dana, do festivalskih menija u dubrovačkim restoranima za 100 kuna, imamo i čitav niz radionica i prezentacija, posebno ovdje kod nas u Ticu, u turističkoj zajednici grada Dubrovnika, gdje nam je Electrolux sponzorirao kuhinju koja će ovdje biti sva 4 dana. Osim dobre hrane, na festivalu će se naći i pokoja dobra kaplica. Ljubitelji vina moći će kušati neke od nagrađenih vina regije u brojnim dubrovačkim wine barovima, a inovacija ove godine svakako je prva dubrovačka piva. U dijelu programa Priča o pivu predviđeno je kušanje u stručno vođenje. Prvi put smo na Good Food Festivalu, mi tu dolazimo znači kao nešto novo u biti, jeli, i na Good Food Festival, a općenito za Dubrovnik nešto novo, znači prva dubrovačka pivovara, trenutno jedina dubrovačka pivovara. Tako da smo tu s tom svrhom. Za sad imamo 2 pivo ponudi, do Good Food Festivala će biti 3. Znači, festivala nismo stigli više jer smo tek započeli s proizvodnjom prije 2-3 mjeseca dana. Kao i svake godine, udruga Deša pripremila je niz kulinarskih radionica kroz sve festivalske dane. Krećemo 19. već sa stonskom tortom. Radionica će biti ujutro od 10 do 12, znači u Deši. Sutra dan, to jest 20. idemo s krostulama našim. Isto od 10 do 12, 21. ćemo raditi klašune, to je jedan vrlo zanimljivi kolač koji se vezuje za otok Korčul. Isto će biti radionica od 10 do 12 i 22. idemo s našim dubrovačkim priklama. Svi zainteresirani za sudjelovanje na nekoj od radionica trebali bi se prijaviti i to na sljedeći način. Mogu se prijaviti u Dešu na naš telefon 420145 i... ja vjerujem da ćemo imati mjesta za svih. Svi su dobrodošli. Dodajmo kako će se i ove godine održati tradicionalna dubrovačka trpeza i to u nedjelju 22. listopada. A istog dana bit će priređena i gala večera humanitarnog karaktera, od koje će svi prihodi ići udruzi Dva skalina.
Escape room koncept polako ali sigurno dolazi i na krajnji jug, no posebnost ovog u Dubrovniku je u činjenici da se uči i o povijesti Dubrovačke republike. I u modernom vremenu Dubrovnik ima neke svoje vrijednote. Kamen je ulaz, a tajne se kriju iza ovih vrata. A iza ovih vrata tajne su skrili ovo dvoje mladih kreativnih ljudi. Ideja za projektom Escape Rooma došla je ipak s kontinenta. Prvi put sam se susrela sa Escape Roomom u Zagrebu, kada je Bogdan, moj partner, rekao da bi to bila cool ideja da idemo probat. I prvi put kad smo igrali, oduševili smo se samim uzbuđenjem, adrenalinom, dok rješavaš tragove, otkrivaš zagonetke i rekli smo kako bi bila savršena ideja otvoriti nešto tako u Dubrovniku. Nakon što je nađena lokacija, krenulo se u daljnje stvaralaštvo. I onda smo počeli razmišljati što bi bilo nešto zanimljivo našim ljudima, ali i ljudima koji posjećuju ovaj grad. Prvo rješenje logično je bilo otvoriti sobu na temelju Igre prijestolja, što je privuklo veliki broj turista, a onda druga nam je bila više možda orijentirana prema našem stanovništvu, a to je da otvorimo sobu koja je inspirirana bogatom poviješću Dubrovačke republike. Naravno, proizvod je privlačan i zbog povijesnih komponenti. Uzeli smo povijesne knjige i stvarno smo jako puno učili, proučavali što su to neke bitne zanimljivosti, crtice iz života. Pa smo onda razmišljali kako to ukomponirati u sobu i napraviti nekakve stvarno zanimljive zagonetke kako bi ljudi na jedan drugačiji, zanimljiv način isto tako učili o prošlosti. Ostvareni rezultati su za sada više nego dobri. Pa, s obzirom da smo tek drugu sobu otvorili nedavno, super. Dakle, ljudi koji su igrali oduševljeni su, rekli su da prvi put da su doživjeli ovako nešto drugačije. Dakle, da neki zabavni način kroz otkrivanje tragova i timski rad uče nešto i o povijesti. Proizvod poput ovog nije bilo lako osmisliti. U početku je bilo teško, morali smo se upoznati s povijesti Dubrovnika na drugačiji način. Pročitali smo nekoliko knjiga kako bi pronašli zgodne štoseve koje smo htjeli prenijeti ljudima. Nakon toga krenuli smo u osmišljavanje zagonetki ne samo na razini ideja, nego i izvedbe. Sam proces trajao je oko pola godine, a priča koja se istražuje ima posebnu poruku. Priča se vrti oko blaga koje je nestalo za vrijeme velikog potresa. Netko ga je sačuvao i igrači ga traže. Na kraju se ipak pokaže kako je sloboda vrijednija od svog blaga. A ukoliko želite otkriti sve stvari koje sam ja otkrio, destinacija je hladnica. Autoklub Dubrovnik Racing ispisuje povijest. 3 godine na samom vrhu rezultirale su dijamantnom plaketom, no prije same dodjele pred vozačima je još jedna utrka. Već sredinom rujna bilo je jasno, Autoklub Dubrovnik Racing osigurao je naslov klubskog prvaka Hrvatske na kružnim i brdskim utrkama. Sezona je pri samom kraju, a vozači su prezadovoljni. Pa bilo je teško jer smo na jugu i svaku utrku moramo voziti ko zna koliko kilometara. Najviše novaca trošimo od svih u prvenstvu Hrvatske, znači jer smo na jugu, ali dobro, tu smo gdje jesmo. Dubrovčani su 3 sezone zaredom primali zlatnu plaketu, a sad je red i na dijamantnu, čime će ispisati povijest. No prije dodjele plakete pred njima je još jedna utrka, Memorial Željko Đuratović. Oko 75 automobila je prijavljeno, Crna Gora i Hrvatska. Favorita će biti dosta zato što grupa H nije riješena, znači borit će se za prvo mjesto. Tako da bit će izboljivih borbi. Utrka u organizaciji domaćeg kluba svake godine posjeti veliki broj građana, a interes će, nadaju se vozači, i ove godine biti zavidan. Svi mogu doći jedno, preporučio bi pola sata prije da se može pustiti na stazu, onda svi normalno mogu doći i iza traka će biti postavljene trake gdje će ljudi moći gledati. Uz privatne poslove vozači tijekom cijele godine treniraju za utrke prvenstva. Unatoč brojnim uspjesima, Dubrovčani su u nešto lošijoj situaciji nego vozači u drugim dijelovima Hrvatske. Gdje mi smo malo zakinuti Dubrovnik što se tiče treninga, jer s osobnim autima morate ići na otvorenu stazu, znači, morate paziti normalno da malo treniramo, jer nemamo našu stazu, neku napravljenu. Zbog specifičnosti sporta, svaki vozač pred utrku ima svoj posebni ritual. Prije utrke vozača pustite, on sam sjedne, zaveže se malo u svojim mislima i kreće.
Svi zainteresirani mogu doći na utrku koja će se održati u subotu i nedjelju na relaciji od Komolca do Brgata. Glavni događaj je u nedjelju 8. listopada s početkom u 12 sati. Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik, ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.